Započeo je proces zaštite dalmatinskog meda. Trajaće nekoliko godina. Više o tomu u prilogu koji slijedi. Za kvalitetu meda važna je pasmina pčela, dobri pčelari i prirodni potencijal, a to je prije svega florni sastav, zatim klimatski uvjeti koji uvelike utječu na varijabilnost meda. Dalmacija ima sve te komponente s naglaskom na prepoznatljivo bilje, pa je med dalmatinskih pčelara nadaleko poznat. Stoga je s razlogom pokrenut proces zaštite izvornosti dalmatinskog meda za sve četiri dalmatinske županije. Naime, zamišljeno je na ovom području, znači koje obuhvaća ove četiri županije, od Zadarske preko Šibensko-kninske, Splitsko-dalmatinske, Dubrovačko-neretvanske, u biti zaštititi određene vrste meda koje se mogu proizvesti na tom području. Normalno tu se razmišljalo o tome, kad se već štiti područje, da je moguće zaštititi što je više vrsta meda i iz tog razloga su se iznjedrile određene vrste meda. Radi se o 7 vrsta koje će se zaštititi. To je na prvom mjestu med od ljekovite kadulje, zatim med od rače, vriska, mandarine, multiflorni ili cvjetni med, te med od mediteranskog meduna ili medljikovca. Perjanica, da tako kažemo, je svakako kaduljin med, jer je on, moramo spomenuti, da na ovom području, u ovih četiriju županija, ona raste u nativnom obliku kao nigdje, možemo reći, u svijetu, jer je po tome prepoznata naša cjelokupna jadranska regija po tome medu, ali normalno da tu imamo i određene druge vrste meda, prije svega se to misli na med, na primjer, od vriska, zatim med od vrijesa koji je tipičan za područje Dubrovačko-neretvanske županije, zatim taj med od vriska prije spomenuti tipičan je za područje Zadarske županije i Splitsko-dalmatinske. Zatim tu je još jedan od vrsta meda koji je isto zanimljiv sa tog područja, a to je med od agruma, to jest mandarine, prije svega u području, znači, doline Neretve. I ono što je isto potrebno spomenuti, u posljednje vrijeme vidjeli smo da se pojedinih godina pojavljuje i medun na području ovog cjelokupnog područja. Prije svega se to prema, da tako kažemo, iskustvima pčelara radi o jednom zanimljivom zbilja medunu, to je medun od javora klena, iako tu imamo i druge medune sa bilogoričnog drveća ovog područja, gdje on zbilja po senzorskim odlikama ne zaostaje za razvikanim medunima crnogoričnog podneblja, prije svega crnogoričnih biljnih vrsta, znači to gorskog područja, i svake godine je zaočekivati da ćemo uvijek imati taj multiflorni, taj cvjetni med koji se nalazi kroz svo ovo područje. Proces zaštite meda razlikuje se od procesa zaštite drugih proizvoda, s obzirom da je ljudski utjecaj u dobivanju meda minimalan, za razliku od drugih proizvoda, gdje je utjecaj čovjeka, proizvođača, velik, počevši od sirovine do procesa proizvodnje i finalnog proizvoda, kao što se radi sa uljem, pršutom, sirom i ostalim proizvodima. Stoga je potrebno vrijeme za izradu podloge, za dodjelu oznake zaštite meda, a to je najmanje 2-godišnje praćenje sljedećih parametara. To su peludna analiza meda, fizikalno-kemijska svojstva i senzorska analiza. Činjenica je u tome, ta specifičnost koju želim istaknuti kod meda je u tome što u biti je tu upliv čovjeka najmanje, da tako kažemo, nego zbilja štitimo područje, znači te florističke resurse koji se nalaze na datom području, i iz tog razloga je upliv čovjeka tu najmanji. Naime, mi u biti pripremamo za tržište sirovinu, pod navodnim znacima, koje su priredile pčele, i ono što je najvažnije je to što u biti što manje čovjek utječe na to što pčele rade, i na, u biti to bolje. Još je potrebno prikupiti podatke o prirodnim uvjetima proizvodnog područja, zemljopisno i klimatski. Zatim još prikupiti podatke o podlogama flore, te o stanju pčelarstva, što podrazumijeva broj pčelara i način pčelarstva.
pčelarenja. Koji dalmatinski pčelari će dobiti tu oznaku? Definitivno sastavni dio tog projekta je i pravilnik koji se normalno mora iznjedriti iz svega toga i svi oni pčelari koji budu željeli ući u tu priču morat će se pridržavati svih tih pravila koje su propisane tim pravilnikom. Normalno tu je svakako ta dobra pčelarska praksa i normalno ako, jer intencija je normalno u biti da se taj proizvod u konačnici ima i određenu dodanu vrijednost, znači cjenovnu višu za razliku od određenih vrsta meda koje se pojavljuju na tržištu i iz tog razloga je to normalno bitno provesti. Znanstvenici žele napraviti kvalitetan proces zaštite, pa se smatra da će on trajati 4 godine. Mi smo to zamislili kroz 4 godine iz jednostavnog razloga jer je potrebno reprezentativan broj uzoraka, a mi nismo baš sigurni da ćemo svake godine imati, ne znam, evo na primjer prošle godine je bila kaduljina godina, već ove godine nije to takva situacija kao što je to bilo lani, ne znam, bit će evo ove godine jako dobro zamedila mandarina, pa je to na neki način zamišljen, pa imamo uzoraka i to jest uvijek ćemo imati dovoljan broj uzoraka tog multiflornog cvjetnog meda, ali ovi uniflorni medovi su normalno problem, jer je intencija u biti da je moguće proizvesti određene vrste meda koja većina pčelara može proizvesti. Jer ove sve prije navedene vrste meda moramo biti svjesni činjenice da određenih godina sve se mora normalno poklopiti od klimatskih uvjeta koje normalno dirigiraju. Vi možete imati normalno ove sve spomenute resurse, ali oni normalno ako se to ne poklopi neće dati ono što mi želimo, to je sami pčelari taj nektar ili mednu rosu iz koje u biti naše pčele proizvode ove u konačnici spomenute vrste meda. U Dalmaciji sigurno postoje uvjeti za dobar med, počevši od bilja, dobrih pčela i pčelara. A tu su naravno i potrošači koji ga vole kupovati. Pa će dalmatinski med nakon završenog procesa zaštite izvornosti dokazano imati dodatnu vrijednost i kakvoću. Evo nastavka afere s piletinom. Tvrtka Kaufland iz Zagreba dostavila je obavijest Ministarstvu poljoprivrede o prisutnosti salmonele koja je utvrđena brzom metodom u uzorku proizvoda pileći zabatak proizvedeno u Poljskoj. Datum proizvodnje 14.11.2016. godine. Rok trajanja 20.11.2016. godine. Trgovački lanac povukao je iz prodaje sporni artikl i obustavio prodaju istog u svim svojim poslovima. Ministar Tolušić i ovom prilikom naglašava da će ministarstvo nastaviti sa strožom kontrolom uvoznog mesa, te preporučuje građanima da kupuju hrvatske proizvode. U Splitsko-dalmatinsku županiju slilo se preko 42 milijuna kuna sredstava iz EU fondova. Pomoću djelovanja lokalno akcijskih grupa koji djeluju na području ove županije. Predstavnike LAG-ova primio je župan Zlatko Ževrnja. Evo priče. Župane, u kratko veliki uspjeh što se tiče sredstava naših LAG-ova, u kratko koliko i kako vi podupirete? Pa evo, Splitsko-dalmatinska županija odmah u temelju pomogla i ohrabrila ovih 5 lokalnih akcijskih grupa, odnosno LAG-ova, da krenu sa svojim funkcioniranjem. Znači, to su udruge, to su organizacije ili tijela koja Europska komisija prepoznaje kao bitnog partnera za privlačenje sredstava u lokalnu zajednicu. Znači, ovih 5 naših LAG-ova okuplja 44 grada i općine. Svi naši otoci su u to uključeni, Makarsko primorje, bez grada Makarske i cijelo naše zaleđe. To je gotovo 87% površine Splitsko-dalmatinske županije, u kojem živi oko 40% stanovnika. Ovih 5 LAG-ova su dobili 42 milijuna i 250 tisuća sredstava koje će usmjeriti
kroz svoje lokalne strategije u dani razvoj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, u male turističke projekte, u razvoj lokalne infrastrukture, uređenje lokalnih cesta, odvodnje, parkova i tako dalje. Sve ono što je u funkciji razvoja te lokalne zajednice i na taj način jačanje gospodarstva i zadržavanje stanovništva na tim područjima. Ti su najbolji u Hrvatskoj. Evo, čuli smo sjajan rad Laga Adrion, koji okuplja 19 općina i gradova. Oni su i prvi krenuli sa svojim radom, dobili su nešto više od 12 milijuna kuna i smjestili su svoj lag u najmanju jedinicu lokalne samouprave, a to je općina Zadvarje. Drugi ste po redu u Hrvatskoj. Tako je, dobili smo najviši iznos zajedno s kolegama iz Moslavine. Na rang listi smo čak drugi u cijeloj Hrvatskoj, preko 12 milijuna kuna za projekte koje smo predvidjeli u lokalnoj razvojnoj strategiji. Znači, mi pokrivamo gotovo pola naše županije i drago nam je da smo cijeli ovaj period imali podršku od naše županije, a sredstva će se raspolagati za razne namjene, od znači i poljoprivrednika i OPG-ova, ali trebamo naglasiti da ruralni razvoj nije samo poljoprivreda, tako da se potiče i diversifikacija, znači nepoljoprivredne aktivnosti, turizam, također i javna infrastruktura, vrtići, tematske staze, šta bi još mogla naglasiti, vodoopskrba, odvodnja, nerazvrstane ceste. Naravno, kad se to sve segment da su to manji iznosi, ali cilj nam je u svaku od naših općina, njih 19, općine i gradova, znači njih 19, raspodijeliti neki od pola miliona do milijun kuna, tako da ih potaknemo da to budu jedni pilot projekti, da ih potaknemo da počnu koristiti program ruralnog razvoja, odnosno da nastave i usavrše, te da se sami izravno javljaju na natječaje koje raspisuje Agencija za plaćanje. Dakle, u planu je još sredstava. Tako je, tako. Ovaj iznos također može rasti jer nisu sva sredstva raspodijeljena, također predviđa se i da će rast alokacija za LAG. Ovo je prvi put da se na taj način decentraliziraju sredstva, da se spuštaju na lokalnu razinu i da se na lokalnoj razini odlučuje što sa sredstvima. Ovo je prvo jedno početno pilot razdoblje i ono u svim državama Europske unije raste. Trenutno u cijeloj Europi imamo preko 2500 LAG-ova. Odavno su to već iskusne kolege koje desetak godina rade, ali kad se nađemo svi zajedno vidimo da ne zaostajemo, da ipak taj elektronski način učitavanja i svega, da prednjačimo, da smo tu u skladu sa kolegama, a ono što još nije kao što je kod kolega vani, ćemo poboljšati. LAG Brač obuhvaća područje otoka Brača, svih 8 jedinica lokalne samouprave i jedan smo od najmanjih lagova u Republici Hrvatskoj. Koliko sredstava? Otprilike oko 7,8 milijuna kuna, nam je odobreno za iduće programsko razdoblje. I to ćete usmjeriti? Naša strategija je odredila tri cilja za njenu provedbu. Naglasak je dan na razvoj poljoprivrede te na unapređenje uvjeta života i rada na otoku Braču. Samom tom strategijom je predviđeno oko 60 projekata te se nadamo da ćemo šta prije početi sa objavom natječaja i realizacijom navedenih projekata. Područje koje obuhvaćamo, ja volim reći da je to srce Dalmacije, znači 5 općina, redom Vrlika, Sinj, Hrvace, Otok i Trilj. Alokacija koju smo dobili je na razini 6,7 milijuna kuna i od tih sredstava bi mi trebali kroz iduće razdoblje do 2020. godine pokriti i operativni ured LAG-a, ali isto tako imati i budžet iz kojega bi mi financirali određene projekte s područja LAG-a, Cetinska krajina, prvenstveno iz područja primarne poljoprivredne, odnosno gospodarske djelatnosti, jer je osnovna intencija LAG-a Cetinska krajina da razvije tu nekakvu poduzetničku inicijativu u poljoprivrednoj djelatnosti. S obzirom na činjenicu da imamo ogromne potencijale koje uopće ne iskorištavamo i da jedini način da se pokrenemo je taj da sami počnemo razmišljati o kvalitetnim ekonomsko održivim projektima i da sami pokrećemo naš razvoj na lokalnoj razini i upravo zato služe LAG-ovi da se organiziramo na najnižoj mogućoj razini, da ne čekamo bilo čije diktate. Plasiranje sredstava u budućnosti će krenuti od druge polovice iduće godine, s obzirom da je Agencija za plaćanja odlučila prebaciti dobar dio posla i odgovornosti i administriranja projekata objave natječaja na LAG-ove, tako da će nam sad idući
period poslužiti da se malo posložimo i educiramo, isto tako da se i odradi javna nabava u smislu da će država lagovima osigurati znači tehničku pomoć kroz kompjutere i tako dalje, tako da ćemo mi u drugoj polovici iduće godine objavljivati natječaje na koji će se naši ljudi javljati, te ćemo na takav način alocirati ova sredstva. Lakškoji pokrivamo tri otoka, otok Hvar, Vis i Šoltu, to je 7 jedinica lokalne samouprave. Dobili smo 7,8 milijuna kuna prema za naredno razdoblje koje će se realizirati prema našoj lokalnoj razvojnoj strategiji. A vezano za ovu drugu priču, znači Lakškoje, znači uspjeli smo, ne Lakškoje, nego uspjeli smo se dogovoriti sa svim jedinicama koje pokrivaju Lakškoje i osnovali smo i registrirani smo Flakškoje. Znači to je za ribarstvo, prvenstvo za ribarstvo i pomorstvo, to je isto interesantna priča, jedini smo sa područja Splitsko-dalmatinske županije. Kako tu napredujete po pitanju sredstava? Je to još krenulo? Sad ovako, znači sad za prvo razdoblje ćemo po definiranom programu dobiti predpristupna sredstva koja će pokrivati jedan dio plaća i jedan dio drugih aktivnosti koje su predviđene tome i stvaramo preduvjet za ući od druge polovice iduće godine zajedno sa 11, možda i 13 ostalih flagova u Hrvatskoj u podjelu novih sredstava za naredno razdoblje. To će biti iznosi negdje oko 19 milijuna eura, što je relativno puno veći iznos nego za neke druge stvari do sad. I super je da smo iskoristili smo realno logistiku u postojeću, znači urede, sjedište u Hvaru, razgovore sa jedinicama lokalne samouprave i ostalim dionicima da pokrijemo i tu drugu stranu priče. Lokalna akcijska grupa pokriva područje Splitskog zaleđa, Trogirskog i Kaštelanskog zaleđa, pokrivamo 5 jedinica lokalne samouprave, sve su općine u pitanju, Dicmo, Dugopolje, Klis, Lećevica i Muć. Prijavili smo se na natječaj 19.2, evo dobili prva sredstva, to je više od milijun eura, otprilike 7 milijuna 840 tisuća na istoj razini kao i Lakškoj i Lak Brač, njima čestitam na iznimnom uspjehu. Vi ste i najmlađi Laga, vidimo uspješan. Jesmo, zadnji smo osnovani ne samo na području Splitsko-dalmatinske županije, nego općenito na području Republike Hrvatske među zadnja tri. Iznimno smo mali, imamo svega 15 tisuća stanovnika i tako mali broj jedinica lokalne samouprave, ali smo se odlučili u samom početku, jel, startat ćemo jako, pokušati uhvatiti vrijeme, nadoknaditi, iskoristiti iskustva kolega koje su prošle već period od prije, pokupiti znanja i na taj način pripremiti se za ovaj natječaj. Evo, prvo odobrenje tu. Gdje će se plasirati sredstva sada i u budućnosti strategija? Gledajte, vama to diktira na koncu konca samo područje koje pokrivate. Lokalna akcijska grupa Zagora, sami znate ako su to tih pet općina, zajednički su nam i kulturni okvir i proizvodni okvir i gospodarski, demografski, što god uzmete, sve nam je praktički na istom potezu. Pošto su sredstva iz programa za ruralnog razvoja Republike Hrvatske, naravno usmjerena su isključivo za određene mjere za poljoprivredu, nepoljoprivredne djelatnosti i razvoj ruralnih područja, pa smo onda i mi odlučili ono što nam je prilagođeno, imamo nešto alokacije koje ćemo dati isključivo u poljoprivrednu djelatnost, primarnoj djelatnosti, nešto u sekundarne djelatnosti poljoprivrede za diversifikaciju, malo razvoj ruralnog turizma. Sad vidimo da svi pričaju o tome kako nam Dalmatinska Zagora postaje nova destinacija, brend destinacija, da se gradi sve skupa netaknuta i nedirnuta, pa imamo mogućnost. Jedan dio ćemo u to, jedan dio ćemo u zaštitu samih prirodnih i okolišnih vrijednosti koje imamo. Imamo Mosor koji nam je pod zaštitom pod Naturom 2000, imamo Kozjak koji nam je pod zaštitom pod Naturom 2000. Želimo obnoviti suhozide, stare puteve, stare bunare, napraviti prihvatljivo i ljepšim taj dio Zagore da bismo omogućili ljudima da nađu sebi put kojim će krenuti. Poljoprivrednici sigurno hoće onaj dio koji je, ali da ih naučimo da ako već nemaju mogućnost otići vani i vidjeti što oni koji žele doći tu i kupiti od njih, da im mi to približimo na ovaj način, plasiramo im sredstva i natjeramo ih da ih potraše. Županija je pomogla s nekih 500 tisuća kuna izravnog financiranja. Znači tu smo sufinancirali poreze i doprinose za stručne osobe u tim lagovima, isto tako smo sufinancirali i njihovu izradu njihovih lokalnih strategija bez kojih ne bi mogli aplicirati na europske fondove. Tijekom provedbe monitoringa hrane životinjskog podrijetla, kojeg provodi Ministarstvo poljoprivrede u uzorku mesnog pripravka ćevapčići s teletinom, utvrđena je prisutnost salmonele. Uzorak je uzet 10.11.2016. godine u maloprodajnom objektu Konzum d.d. Rijeka.
Kada se pripravci proizvedeni u navedenom objektu više nisu nalazili u prodaji zbog isteka roka valjanosti. Čevapčići su proizvedeni 10.11.2016. godine u količini od ukupno 32,5 kg. Upravo je u tijeku inspekcijski nadzor u objektu radi utvrđivanja sljedivosti proizvoda kao i postupaka samokontrola objekta. Nakon provedene prisutnosti salmonela u navedenom pripravku obavit će se i serotipizacija, utvrđivanje o kojoj se vrsti salmonele radi u Hrvatskom veterinarskom institutu Zagreb, kako bismo imali više podataka o situaciji na terenu. Besplatna Google radionica nedavno održana u Splitu. Jedna je od više radionica čija poveznica je internet oglašavanje u organizaciji turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije, kojoj je cilj edukacija, s obzirom da je Google imperativ suvremenog oglašavanja. Namijenjena svim koji se bave turizmom, a koji žele unaprijediti svoj internet marketing putem društvenih mreža i Google marketinga. Program radionice su vrlo zanimljive teme, a to je moć tehnologije, što se sve događa na webu u 60 sekundi, što nas očekuje u 2020. godini, zašto ljudi ne kupuju ono što žele prodati, TV i mobile, kako konzumirati sadržaj. Zatim, utjecaj mozga na marketinške poruke u svakodnevnom životu, najnoviji trendovi iz svijeta digitalnog turizma i druge teme. Ne serviram vam poruke koje vas ne zanimaju, nego vi ste na Google došli sa jasnim ciljem. Vi tražite informaciju. Nakon toga vidite oglas koji pokazuje, znači koji vas upućuje na tu informaciju gdje ju najbrže možete dobiti. Google je tu napravio fantastičan posao i ona vam omogućuje, zapravo mi se olakšava nam život, što je vrlo jasno. Ono što je jako bitno znati da ne postoji ljubav na prvi klik. Znači jedan oglas ne mijenja stvar. Jedan oglas ne može samo tako donijeti odluku, pogotovo kada pričamo o usluzi koja može koštati nekoliko tisuća eura. Znači, mi moramo biti svjesni da ljudi su bića koja su još uvijek evolucijski sklona da paze, da prepoznaju opasnost, što automatski znači da prije nego budemo sigurni da je nešto stvarno u našem interesu, nećemo samo tako odlučiti. Kad se ljudi zapravo odlučuju na put i koje su to faze putovanja? 44% provodimo u fazi sanjarenja, 31% u fazi planiranja, samo 2% u fazi rezervacije. Mislim da brojke govore same za sebe. Ono što treba naučiti kako privući pozornost na svoj subjekt ili destinaciju, odnosno sadržaj, s obzirom na brzu naviku pretraživanja i fokusiranja na više sadržaja. Takav je naravno Google, stoga treba svaki hotelijer ili predstavnik agencije znati kako prodati priču, jer Google ne servira poruke koje nisu zanimljive. Vrlo jasna stvar, mozak troši 20% dnevne energije, ne može si priuštiti da bude tu previše filozofije, previše komplikacije. Održavanje ovakvih radionica počelo je u listopadu, a završit će u prosincu 2016. godine u organizaciji turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Iznimno je važna edukacija u turizmu, a posebno vezano za internet marketing, jer internet marketing ne svakog mjeseca, nego svakog dana ide dalje i moramo biti u toku, ali ja mogu stvarno pohvaliti djelatnike u turizmu u Splitsko-dalmatinskoj županiji, jer su vrlo ozbiljno to shvatili i aktivno se uključuju u dosta edukacija, što se pokazuje na samoj turističkoj sezoni. Radi sprječavanja pojave i širenje influence ptica u domaće peradi, Ministarstvo poljoprivrede donijelo je odluku o određivanju načina držanja peradi na gospodarstvima za naselja Aljmaš, Bjelobrdo, Dalj u općini Erdut, te naselje Kopačevo u općini Bilje, kojom se zabranjuje držanje peradi na otvorenom. Naime, veterinarska inspekcija našla je nekoliko uginulih labudova na rukavcu rijeke Drave kod Bijelog brda, a uzorci su dostavljeni Veterinarskom zavodu u Vinkovcima. S obzirom na opravdanu sumnju da se radi o visokopatogenoj influenci ptica,
Ministarstvo je radi mjera predostrožnosti zabranilo držanje peradi na otvorenom i za gore navedena naselja. Podsjetimo, početkom tjedna ministarstvo je donijelo odluku kojom se zabranjuje držanje peradi na otvorenom na području naselja Cerna i Šiškovci u općini Cerna i naselju Retkovci u općini Ivankovo. Na ostalim područjima preporuča se zatvaranje sve peradi u nastambe gdje god je to moguće. Influenca ptica je vrlo zarazna virusna bolest peradi i drugih ptica, a infekcija se širi preko iscjetka dišnog trakta, izmetom ili lešinama uginulih ptica. Napominjemo da se radi o soju virusa koji nikad nije uzrokovao bolest kod ljudi. Najavljujemo pčelarski sajam Dalmatina, dakle radi se o 7. Dalmatini po redu. Što nam donosi 7. Dalmatina? Vidite, tradicionalno, znači edukacija, izložba pčeljnih proizvoda i pčelarske opreme, i ovom prilikom pozivamo sve naše sugrađane, s obzirom na situaciju na tržištu i u trgovinama, šta se nudi, da dođu na taj sajam, da kušaju i da probaju, da vide šta hrvatski pčelari nude, istinsko i izvorno naše hrvatske proizvode, da jednostavno ne kupuju ovo što kupuju po trgovačkim lancima. A kolege pčelare normalno pozivam da dođu, imamo dosta dobra predavanja, odlična predavanja i imamo noviteta u pčelarskom opravi, odnosno tehnologiji pčelarenja. Kažem, opet pozivamo i sve one potencijalne pčelare da dođu na taj sajam pa da vide šta se nudi na tržištu i mogućnosti od pčelarenja za njihov život, za egzistenciju. Ja vjerujem da puno potrošača jedva čeka doći na Dalmatinu, kušati domaći med, jer je zaista razlika od onog što se prodaje u trgovačkim lancima. Tamo kad čitamo te deklaracije vidimo da ima i kombinacije nekog meda iz trećih zemalja. Kakve je to kvaliteta? Ima li tu meda, ima li tu patvorina? Evo, za naše gledatelje recite, jeste li vi upućeni i znate li o čemu se radi? A vidite, evo, ljudi svakodnevno zovu kad će početi sajam, da mogu doći dole, da mogu opskrbiti sebe za zimu sa pčelinjim proizvodima koji su do sada uzmali u pčelara dalmatinski, odnosno hrvatski pčelara. A što se tiče medova u trgovačkim lancima, trgovačkim centrima i uz ceste što se prodaje, to su manje više svi medovi. Jesu medovi, ali su medovi sumnjive kvalitete. Jednostavno, ne može se to mjeriti sa medovima koje nude hrvatski pčelari i hrvatsko tržište. Zašto? Iz tog razloga što najviše tu ima kineskih medova koji su, ajmo reći, dosta puni pesticida, dosta su, jednostavno nisu prihvatljivi za ljudsko zdravlje, ali kažem, to moraju odraditi službe, inspektorijati i državne službe da provjeravaju i da kontroliraju češće te medove, ne samo hrvatskih pčelara, da bi vidjeli šta se nudi, a to je već je bilo odrađeno, ako se ne varam, prošlu godinu u Štamparu, gore na institutu, da je od 10-8 medova bilo patvoreno, odnosno zdravstveno neispravno za ljudsko zdravlje. Prema tome, znači, institucije države moraju odraditi svoj posao, moraju zaštititi hrvatske pčelare, a samim tim i hrvatske potrošače, da se na tim teglama koje su nalaze u trgovačkim lancima piše, jednostavno da bude podatak koliko je koji medova u tom tegli, koliko je hrvatskog meda, koliko je uvoznog meda u postotcima i da bude decidirano navedena zemlja porijekla toga meda. Kakva je bila ova godina? Pa ova godina je bila jedna od lošijih godina, ali opet ima dovoljno meda za hrvatsko tržište, jer normalno nema medova viškova za otkupe za dalje, ali pčelari dosta medova prodaju na kućnom pragu i svi potrošači mogu sigurno doći i kupiti kod pčelara svog susjeda ili prijatelja ili nekog poznanika, mogu kupiti med i kažem, jednostavno i na pijacama gdje prodaju pčelari, ti prodaju pčelari, mogu biti sigurni i uvjereni da su dobili ono što su tražili i što su platili. Koja je paša bila dobra ove godine? Pa vidite, ova godina je bila dobra mandarina, koja je išao na mandarinu, ja sam išao na kesten, bio je dobar kesten i sad bilo na našim terenima u principu zbirno, to više nema ono uniflorni medova, manje više to sve poliflorni medove, znači zbirno medove cijele godine koji su vrcali, nažalost godina je takva kakva je, ali idemo dalje. Što je sa nacionalnim programom?
Pa vidite, evo, upravo sad imamo neke intenzivnije razgovore sa Ministarstvom poljoprivrede u pripremi, odnosno u završetku je nacionalni pčelarski program 2016-2019. gdje smo normalno tražimo ministarstva neke promjene, tražimo uvođenje plavoga, mogućnost korištenja plavoga dizela za pčelarska vozila, tražimo još jedan dodatni VMP, odnosno veterinarsko-medicinski pripravak za tretiranje protiv varoje na bazi amitraza. Tražimo znači zaštitu, tu mogućnost zaštite da se medovi deklariraju u onom baš smola prije pričali u postupcima, odnosno zemlji porijekla odakle je taj med. I imamo što je još najbitnije od sveg tog, imamo dosta dobro razumijevanje od našeg ministra koji nas je voljan, spreman poslušati i obećan nam je normalno u granicama mogućnosti financijskog Hrvatske države da će nas pomoć. I sad još idemo na jednu zajedničku teglu, odnosno teglu hrvatskog pčelara, hrvatskog meda, tako da će i tu biti potrošači siguri da su dobili med, jer samo će pčelari koji prijave određenu količinu meda, toliko će dobiti tegla i može samo spakovati svoj med u te tegle, tako kad potrošač vidi teglu hrvatskog meda koji će ići preko Hrvatskog pčelarskog saveza, mogu biti siguri da je to med koji je proizveden u Hrvatskoj. I potrošači i pčelari imat će što vidjeti i što naučiti. Tako je, svake godine smo to pokazali i potvrdili onu tezu koju mi pričamo da treba doći na taj sajam, da treba doći pogledati šta hrvatski pčelari nude i normalno šta nude hrvatski proizvođači pčelarske opreme i trgovci. Kažem, opet aludiran na potrošače pčelinih proizvoda da dođu tu, da vide, da postave kontakte sa proizvođačima medova, da mogu u budućnosti telefonom ili bilo kakav drugi način nabavljati i naručivati sebi za svoje potrebe, svoju obitelj te medove. Potrošači, mislim da je porasla potrošnja domaćeg meda s obzirom da znamo kakvo je katastrofalno stanje što se tiče tih uvoznih medova. Vidite, svaki dan, svake godine je veća potražnja i potrošnja meda jer ljudi su educirani i informirani po pitanju tih, ajmo reći, prirodne medicine, da je to zdravlju korisno, a da nema nus pojava i da nema štete na ljudsko zdravlje, kažem jednostavno svake. I što je još najinteresantnije, potrošači su dosta educirani i vide razliku u kvaliteti medova ovi i onih pod navodnike trgovačkih centara, jednostavno osjeti, educiran su i on normalno na osjetila svoja to vide razliku u kvaliteti i prema tome mi im garantiramo kvalitetu i normalno daljnu i buduću suradnju u interesu nas i njih. Kupujte medove iz svog kraja i to je isto vrlo važno reći. Pa tako je, jer zašto iz svog kraja? Za svaki med ima peludna zrnca, pogotovo oni ljudi koji su osjetljivi, koji su alergični na peluda zrnca, na pelud, oni svoj organizam pripremaju konzumacijom meda na moguću peludne probleme, na dišne puteve i organizam. Znači, samim tim konzumacijom meda oni pripremaju organizam, znamo reći, pogotovo tamo 8. mjesec, kada je veća vjerojatnost i mogućnost peludnih zrnaca u zraku, da zaštite sebe od alergija i ostalog. I evo da pošaljemo gledateljima poruku kad je točno Dalmatina. 26. i 27.11. znači ta subota i nedjelja, u 10 uri je ceremonija svečanog otvaranja, u 5 sati popodne će biti dodjela diploma i plaketa za ocjenjivane medove i tu će ujedno moći i konzumirati, kušat te medove koji su bili na ocjenjivanju, normalno i vidjet će tu kvalitetu prema odličijima koje su dobili te medove. Evo, poštovani gledatelji, čuli ste, posjetite pčelarski sajam Dalmatina 26. i 27. studenog u hotelu Zagreb u Splitu i naravno konzumirajte, kupujte domaće medove.